Hvala lijepa poštovani potpredsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege. Broj novozaraženih od Covida-19 i dalje je visok iz dana u dan, zdravstveni sustav još uvijek je izrazito opterećen. Procijepljeno je oko 64% odraslog stanovništva, što je još uvijek premalo da bismo skoro zaustavili pandemiju i sačuvali se od teških kliničkih slika i nepotrebnih smrti. Žalimo za svakim preminulim, a posebno kada je riječ o građanima mlađe i srednje životne dobi bez komorbiditeta koji se nisu željeli zaštititi cijepljenjem. Žalimo i za našim starijim sugrađanima koji nisu trebali umrijeti jer su sa svojim kroničnim bolestima mogli još poživjeti da nisu oboljeli od Covida-19. Stoga ponovo molimo sve sugrađane da se cijepe, ne prisiljavamo već apeliramo. Žalosno je kada nam stariji pacijenti hospitalizirani zbog teške kliničke slike kažu da im je žao što nisu cijepljeni i što su slušali svoje mlađe članove obitelji koji im nisu dozvolili da se cijepe, koji se bune protiv testiranja i epidemioloških mjera. Podaci od 30. studenog 2021. kažu da je cijepljeno 53,9% ukupnog stanovništva odnosno 64,32% odraslog stanovništva. Najveći obuhvat cijepljenih prvom dozom postignut je u Gradu Zagrebu 62,8% ukupnog stanovništva odnosno 75% odraslog stanovništva, a završeno cijepljenje u najvećem obuhvatu ostvareno također u Gradu Zagrebu 55,8% ukupnog stanovništva odnosno 67% odraslog stanovništva. Udio cijepljenih raste od nižih prema višim dobnim skupinama do dobi 70 do 74 godine, te je u toj dobi najviši udio cijepljenih koji iznosi 90,48 za prvu dozu. U dobi 65 godina i više cijepljeno je 77,3% s jednom dozom i 70,7% s dvije doze. I dolaskom hladnijih dana mnogi stariji i teže pokretni pacijenti žale se kako im je teško dolaziti na punktove za cijepljenje. Obiteljski liječnici od početka pandemije dodatno su opterećeni i angažirani ne samo u liječenju covid i ne covid bolesnika, ne samo testiranjima, cijepljenjem po punktovima za cijepljenje, već cijepe i u svojim ordinacijama koliko stignu, a sad je krenulo i cijepljenje protiv gripe, cijepe i u domovima za starije i nemoćne, a odlaze i u kućne posjete. No ne mogu time obuhvatiti baš sve starije sugrađane, pogotovo koji nemaju prijevoz do punktova ili ne mogu fizički do njih. Kako rasteretiti kolege iz obiteljske medicine, omogućiti našim nemoćnim i teže pokretnim sugrađanima da se cijepe? Recimo većim angažmanom lokalnih stožera, poziv građanima da se za sva administrativna pitanja, informacije o cjepnom punktu, testiranju, covid potvrdama i slično obrate na Stožer civilne zaštite kako ne bi ometali rad zdravstvenih djelatnika. Primjer grad Orahovice. Treću dozu koja je ista kao i primljene prve dvije doze moglo bi se aplicirati i u kućnim posjetima angažmanom dodatnih mobilnih timova koji bi uključivao medicinsku sestru tehničara odnosno patronažnu sestru uz prisustvo recimo mlađeg liječnika i to bi se dodatno platilo. Sa lokalnim zavodima za javno zdravstvo ministar treba dogovoriti da se pojačaju termini za cijepljenje po punktovima. Recimo u mojoj županiji cijepi se svaki dan u Zavodu za javno zdravstvo u Čakovcu od 9 do 13 sati, a onda od 13 do 18 sati u suterenu bolnice i u tome sudjeluju i obiteljski i bolnički liječnici. A u gradovima Prelogu i Murskom Središću cjepni punktovi su trenutno jednom mjesečno, pa se može pojačati 2 puta mjesečno, tako su i moji kolege iz primarne predložili, uz angažman mladih liječnika ili umirovljenih liječnika. Na punktovima van grada problem je osigurati dežurstvo hitne pomoći koja ne izlazi ako ih se financijski ne poprati. Tu također treba osigurati dodatna sredstva jer prema navodu liječnika obiteljske medicine oni ne stignu tijekom cijepljenja više stotina ljudi na punktu još juriti i pacijentima koji neki obično zbog straha kolabiraju. Za teže pokretne pacijente mogao bi se angažirati prijevoz sanitetom, recimo nekoliko pacijenata iz istog naselja i otpremiti na punktove za cijepljenje i to naravno dodatno platiti sanitetu. Vidjeli smo pred par mjeseci kako je ministar Beroš cijepio u autobusu, koliko znam to je bio angažman tamošnjeg epidemiologa, inače i predsjednika Hrvatskog epidemiološkog društva i takav primjer nije zaživio diljem Hrvatske pa bi ministar trebao dati naputak jedinicama lokalne samouprave da se angažiraju gradovi odnosno županije, uključe poduzetnici, donacijama itd. Dakle, rješenja je više. Stvar je koliko će ove prijedloge ministar prihvatiti i dati ne samo kao sugestiju već svojevrsnu obvezu i organizirati radni sastanak i za HZZO-om i domovima zdravlja, Zavodom za hitnu medicinu, čelnicima jedinice lokalne samouprave kako bi se iznašle mogućnosti. Upravo radi ubrzanja cijepljenja i pomoći premorenim zdravstvenim djelatnicima, osobno i u ime kluba predala sam nekoliko amandmana na proračun za 2022. godinu. Ponavljam da su naši zdravstveni djelatnici preopterećeni, izrazito angažirani zbog pandemije, daju svoje slobodno vrijeme i poklanjaju brojne prekovremene sate. Mi medicinari smo partneri našim sugrađanima i pacijentima, ali bi nas i ministarstvo trebalo tako doživljavati, uvažavati i vrednovati naš rad, a ne
samo slati stroge dopise kako moramo ovo ili ono. Hvala. I vama.